Pozdrav svima, ja sam Isla Bušić, a ovo je Samsung Galaxy S10 Plus. Najveći od tri galaksija preslijene ove godine, ali ne i najsnažniji kao što bi neki mogli to pomisliti, zapravo je samo najveći. Ok, ima tu još par trikova, ali jednu stvarno kritičnu manu koja bi mogla biti deal breaker mnogima, tako da osanite sa mnom u ovoj recenziji. Odmah na prvi pogled jasno je da je riječ o Samsungu samo nešto profinjenijem i modernijem. Novo sučelje, takozvani One UI, dobili su već mnogi korisnici prijašnjih modela, ali ovo je prvi uređaj koji dolazi s njim out of the box. Zadano ćete na početnom zaslonu vidjeti izrazito velike ikone koje još više dolaze do izražaja na ovako velikom uređaju. Na svu sreću, novo suće je zadržalo elemente prilagodljivosti prošlog Experience UI-a, ali je istovremeno osjetno brže i uglađenije. Tako sam ja smanjio ikone i ugurao pet u nizu, kako na početnom zaslonu, tako i u izborniku s aplikacijama, ali i među ovim brzim prečacima. I dalje možete uključiti opciju da se ovaj izbornik spušta povlačenjem prsta sa bilo kojeg tijela zaslona prema dolje, što je definitivno iznimno korisno, pogotovo kod ovako velikih uređaja. Ukoliko dva put potegnete prstom po zaslonu, ovaj izbornik će se spustiti do dna, a tako će vam i ova traka za kontrolu osjetljenja zaslona tamo doći na dohvat palca, kao i sve ove ostale ikonice, mislim stvarno vrlo jednostavno, a genijalno rješenje. Redizajnirane su i postavke uređaja koje su sada puno jednostavnije. Odlični su i prijedlozi na dnu svakog od ovih izbornika, pa tako premda se postavke za ovaj son zaslon ne nalaze unutar postavki zaslona, Samsung pretpostavlja da ćete ih baš tu tražiti i na dnu vam sve donudi prečac do te postavke. Nije to ništa novo, ali samo hoću reći da biste mogli potražiti ovaj son zaslon jer Galaxy S10 ovoga puta nema ledicu za obavijesti. Ne ja sam su Samsunga, zaista ne znam zašto nisu ugradili. Čak i moj Xiaomi Mi Mix 3 koji ima zaslovno druba druba, pa čak i bez rupice i bez zuba, ima ovdje ledicu za obavesti kao što vidite. Like za Xiaomi. Istina, ovaj son zaslon je napredao s godinama i prikazivat će ikonicu za nepročitane obavijesti, čak u različitim bojama, ovisno o kojoj aplikaciji riječ. Moglo bi se teoretski izvesti nešto s ovom rupicom, pa tako da se samo dio zasona oko nje uključi i svijetli kao što to zna svijetli kad uključite kameru. U svakom slučaju, moglo se Mogu se umjesto ove dodatne kamere, koja i onako ničemu ne služi, staviti i skener šarenice oka. A tu jedno dolazimo i do najveće mane Samsung Galaxy S10, a to je njegova biometrijska zaštita. Prekrasan Infinity O dizajn sa novim Dynamic AMOLED zaslonom, više nije Super AMOLED, sad je Dynamic. To dođe kao superlativ riječi super, uglavnom zaslon je zbilja ono van svih očekivanja. Da vam opet ne ponavljam koliko je zaslan stvarno dobar, da nema boljega, da je najbolja vidljivo sa na suncu upravo na njemu i da je i sam Apple u ostalom kupio upravo Samsungov Zasun za svoj iPhone, mislim... Sve to pričat. Zaslon je vrh vrhova, a ispod toga vrha vrhova se skriva i čitač od prstiju. To je novi ultrasonični čitač, bolji nego onaj u Huawei Mate 20 Pro, ali je i dalje sporiji i neprecizniji od klasičnih čitača smještenih na poleđinu, na dumređa, na boku ili gdje god. No njegova brzina i preciznost čak i nisu toliki problem jer relativno se brzo priviknete na to kakav je takav je. Što više ovisno o tome kakve prste imate, nekome će raditi gotovo savršeno, znam ljude stvarno viđao sam ih. Meni, p ha evo vidite i sami, nekad radi super, nekad, pe, ali čak i folija na zaslonu može stvarati probleme za ovaj čitač a da ne pričamo o kaljenim stakalima trenutno postoji kao navodno samo jedan jedini proizvođač tih kalnih stakala koji tvrdi pazite on tvrdi da će čitač prsiju raditi i preko njegovog stakla već sad shvaćate koliki je zapravo problem s ovim čitačem jer Praktično ne možete zaštiti uh, svoj Galaxy S10 s gornje strane ukoliko i dalje želite koristiti neku biometrijsku zaštu. Bićete onda osuđeni na pin ili paternu kao da imate Galaxy S4. Ok, imate i onaj uh, skener za zaključavanje zaslona putem uh, lica, ali molim vas nemojte to koristiti. Ovo je znači uh, isti, isti princip kao i na najjeftinijim kinezima od 100 eura. Znači, to, ono, kamera, slika, možete prevariti neko stavi drugi samo staviti vašu fotografiju ispred uh, mobitela i on će se otključati. Doslovno, ono, jedan prijatelj je uzeo moje u ruke i otključao mu se, ono, kao, o da, misle to ti? Nije. Ukratko, to nije onaj pouzani sustav otključavanja lica kao na iPhone-u ili huawei -u. ovo nema veze s tim. Nemojte to koristiti ako vam je stalo i ole do zaštite. S pozitivne strane, ako vam neko cijeće prst, neće moći otključati vaš zaslon jer ovaj čitač prepozna i krvotok. Tako da evo sad možda malo mirnije hodam po ulici znajući da mi niko neće odrezati prst samo da mi otključe telefon. Ako smatrate da vas ove stvari ne diraju, ostanite još malo sa mnom jer Samsung Galaxy S10 je najkompletniji uređaj današnjice. Ima praktički sve što bi se od jednog top modela mogli poželjeti, pa čak i više od toga. 3,5 mm za zaslušalice i proširiva memorija su i dalje tu za sve nas koji smatramo korisnima. A vidimo da je i Samsung po uzoru na Huawei ugradio reverzibilno bežično punjenje. Teoretski možete napuniti drugi uređaj ukoliko on podržava bežično punjenje, no smata da on nije baš zamišljeno tako da punite drugi uređaj jer ono, vam reći Samsung ima 100% i sad drugi uređaj ima ne znam 1% i ovaj drugi će se napuniti do 20%, dok će Samsung izgubiti valjda, ne znam, 50%. I to će trati satima. Ovo je više zapuniti gadgete poput ne znam, slušalica ili pametnih satova ili možda četkica za zube. Uostalom to je tako i na Huawei u Mate 20 Pro. Više fora nego što je baš korisno. Koliko god mi je drago da ima to reverzibilno bežično punjenje, isto tako bih volio da je po uzoru na Mate 20 Pro donio i brže žično punjenje. Da se razumijemo, Galaxy S10 dolazi sa 15W brzim punjačem, ali konkurencija već otišla na 50W i Galaxy se pored njih dojma kao iPhone, a to zbilja u ovom slučaju nije laskava titula. Ima Samsung još aduta u rukavu, pa se tako u ovako vrlo tanko i elegantno kući se smjesla baterija od čak 4100 mAh. To znači da ima čak i malo više od Note 9, ali nažalost ne traje malo više od Note 9. Baterija je vrlo dobra, iako ne dobra kao Note 9, barem po mom načinu korištenja. S imam pre da bih više od toga rekao, treba bih imat barem 15-20 dana, no nažalost Samsung mi to nije omogućio. Ipak uspio sam donakle isprobati kameru, a isprobat ću još sa Galaxy S10e, tako da se svako preplate na kanal da ne propustite tu recenziju, jer S10e donosi iste kamere kao i S10+. Razlika između ovog Galaxy AIS 10 je u još ovoj dodatnoj kameri na prednjoj strani, a koja, kao što sam već rekao, ne služi baš ničemu. E sad, unutar kamere imate kao dvije opcije za selfie, jedna širokokutna, odnosno široka, a druga možda još malo čice šira. Da skratim priču, uvijek fotkajte u ovoj širokoj jer jedino ona koristi punu rezoluciju. Ova druga je digitalni zoom na samom senzoru i samo izraže komadzi senzora ono kao da se digitalno zoomirali, veze, s vezom nema. Tako da uvijek koriste ovu opciju kao širi kuc snimanja, mislim to je ista kamera. Ovo drugo je kao senzor dubine koji ničem ne služi. Uspoređivao sam selfie iz Galaxy S10 i S10 plus sa ovom zamućenom pozinom, odnosno Bokeh okay, efektom, jer to je zapravo što ova dodatna kamera i radi. I evo sad možete vidjeti s jedne strane Galaxy S10, a druge S10 plus, pa evo recite mi dolje u komentarima koja je bolja. Evo neću vam reći koja je uhoćena s kojim Očito je da razlike nema, tako da nemojte se patiti previše. Moguće da postoji neki uvjeti gdje ta dodatna kamera ima smisla, ja bih svakako volio da je barem ultra kutna ili da je možda čak još najbolje skener šarenice oka. Svejedno, selfie ispada i vrlo dobro, klasično u stilu Samsunga, doduše nikad bolje. Definitivno vrlo dobra kamera za selfie, mada ja nisam veliki ekspert za njih. U mene je baza velika glava, ali to znaju svi koji prate moje storije na Instagramu, tako da ako me ne pratite, slobodno me zapratite i tamo, ako vam ne smeta ova moja ljepota, jer da me prate zapravo zbog ljepote, to ne bila šačica ljudi kao što je sad na Instagramu, nego se ne bi skupilo ni za ekipu za, ne znam, stolni nogomet. A novost je kao i snimanje 4K videa sa selfie kamerom, pa evo upravo gledajte, jedan video sam imen sa selfie -ka kamerom, pa i recite mi, ne znam, je to dobro, loše, kako izgledam... Šta ja znam, uvijek se uplašim kad upalim tu selfie kameru. Možda bih trebao nabaviti nekoga modela za selfie ili tako nešto. A vjerovali ili ne, Samsung Galaxy S10 ima praktički istu kameru kao i Galaxy S9 na poleđini. Šta? Da, nije to tako loše. Mislim, nije baš niti dobro, ali sad ću vam nešto reći. Ekipa je očekivala da je kamera na Galaxy S10 puno bolja i stvorio se jedan placebo efekt i kada ekipa uspoređuje misli da je S10 puno bolji. No bez obzira je li kamera ista, jel ne, fotke su stvarno zapravo bolje na Galaxy S10. Ne puno, ali jesu. Nije samo senzor u pitanju, već i novi procesor. A svi znamo da novi Galaxy ima novi procesor koji je vrlo važan za fotografije. Nova je zapravo ultra kamera koja je brutalno široka. Ekvivalent 12 mm ako vam to išta znači. Ako vam ne znači, pa sad ovom. Klasičan kadar, normalna kamera, ultra širokokutna. I ne, nije ista kao na metu i na LG-u, ova je ponkufer šira. Znači, na metu i LG-u je valjda, ne znam, 16 mm, a ovdje 12. Ultra, ultra širokokutna, ono, stvarno, vrh. Baš sam udušen s njom. Neki će reći da je mana jer nije optički stabilizirana, i istina, bilo bi bolje da je, ali, po meni je veća mana ta što nema autofokus, tako da ne možete izbliza nešto fotkati pa da to fokusirate, svačate, znači ima fiksni fokus, ovo tu nije u fokusu, nije, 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 nije i ono tamo skroz nešto daleko je. Usporedbe be radi, Huawei i LG imaju autofokus na ultra široko kameri, samo Samsung nema. ali zbog toliko široko kuta nije baš da je to toliko potrebno ili velika mana, ali mislim, mana je. Telefotokamera su smo već imali prilike upoznati, a ona je Eto, zgodan dodatak. S obzirom da Mate već ima 3 puta opičko uvećanje, a uskoro dolazi i koji ima 5 puta opičko uvećanje, onda ovo dva puta na Samsungu i nizla baš... Šta ja znam, mogu se se malo više potrutiti. Sučelje kamere zato to novo ima odličnih trikova, recimo ovaj za skeniranje dokumenata je mene stvarno oduševio. Prepozna tekst, tapnete samo, evo tu gdje piše scan i bam, to je to. Skeniran dokument. Ravan kao da ste fotkali savršeno ravno, a ne ovako na Čut. Istina, imate i aplikacija za to, ali ovo radi puno brže i jednostavnije. Prepoznaje i razne živine, biljke i šta ja znam, nema šta ne prepoznaje. Doduše, nema noćnog načina fotografiranja kao na Huawei i Google Pixelu. Pitam se što su u Samsungu protekli godinu dana radili. I dalje imamo super slow motion koji sada snima 0.8 sekundi u 960 frame po sekundi, a nažalost i dalje u samo 720p rezoluciji, ali svejedno efekt je vrlo dobar. Tu su i dalje odlični stereo zvučnici, stvarno ono, nema nikakvih prigovora na njih i kvaliteta signala bila je na vrhunskom nivou, a slušalica među najboljima u smartfonu ako ne i stvarno najbolja zaista jedno odlično iskustvo za sve koji smartfone još uvijek koriste i za razgovore. Što više odlični su i razgovori na speakerfonu gdje rade i zvučnik gore u slušalici i ovaj dole istovremeno to do sad nije bio slučaj, tako da još jedno godnije iskustvo zbilja, ovo mi ne drži smartfon za telefoniranje. Kvaliteta izrade je dignuta još jednom na višu razinu, a ti sitni detalji poput iznimno kvalitetnih tipki koje su usputno i dalje previsoko smještene, tako da ih jedva dohvatite, pa sve do spojeva između gorila glas Šest ačnog sloja sa prekrasnim okvirom, ono ovaj gornji dio uređaja, pa sve do polođine koja je zapravo gorila glas 5. Na sve se vodilo brige. Zapravo jedina stvar kod dizajna koja me malo bode u oči, a to nije sad nužno ova prednja kamera na koju ću se opet vratiti, nego stražnja kamera koja opet blago strši van. Uz nju je i dalje senzor za otkucaj srca i još nekolicinu stvari, ali to nije opravdanje da ovo tu nije u ravnini sa kućištem, ili ne znam, mogla je biti mrvicu ulegnuta. Nije to sad nešto specijalno, pogotovo ako ga stavite u maskicu. Razmišljam samo da je baterija mogla biti teoretski još veća. Nego ta rupica naprijed, kako se vješto da sakriti sa pravim pozadinama, to je čudo jedno. Ekipa na Redditu je napravila stotine različitih wallpapera za S10 i S10 Plus i dođe mi da kupim jedan ta dva samo zbog tih wallpapera. Ne mogu reći da ta rupica ne smeta, ono, bode u oči, da, uvijek gledam na zaslon, ono, pogotovo i kad video hoćete rastegnuti preko cijelog zaslona pa to ne paše, pa šta ja znam, očito da nemamo boljeg rješenja za sad. Generalno, p je vrhunski uređaj i na moje ugodno izrađenje uopće ne košta previše. Ok, 7700 kuna definitivno nije mala cifra, ali za 5800 već možete kupiti S10e koji nije ni malo loši od ovoga uređaja. Pozabavit ću se još i sa S10 i S10e s vremenom kako mi dođu u ovaj, na test, tako da se svako preplata na kanal da ne propustite te recenzije, jer u njima će se osvrnuti i na neke stvari koje ovdje nisam spomenuo, a ima ih stvarno dosta. Za više informacija svakako trka na MobHR, tamo je vrlo detaljna recenzija, sve je kreš to lijepo opisao i eto, toliko od mene za danas i vidimo se vidjeti put.